Počeli ste unositi promjene u svoj životni prostor, no niste sigurni kako dalje. Uz stručnu pomoć takvi su problemi rješivi. A takav je bio i slučaj s klijentima koji su nam se obratili za preuređenje dnevnog boravka i blagovaonice. S obzirom da je prostor već gotov, klijenti ne žele rušiti zidove niti raditi veće intervencije. Svakako žele zadržati kauč, kupili su novi televizor. Nas su angažirali da samo sa odabirom različitih komada namještaja napravimo potpunu transformaciju ovog prostora. U skladu s već odabranim novim komadom namještaja trebalo je prvo izmjeriti prostor kako bismo odredili dimenzije novog namještaja. Potom smo odredili paletu boja i inspiracijske smjernice. Odlučili smo kontrast unijeti tamnijom sivom bojom na zid iza sofe, dok će ostatkom prostora dominirati neutralna bijela. Nastavljajući se na kombinaciju materijala na postojećoj sofi, izbor je pao na drveni namještaj. Kako nije bilo potrebe za građevinskim radovima, odmah smo osvježili prostor bojom. Nakon toga krećemo u izbor preostalog namještaja kojim ćemo jasno definirati stil uređenja i prostoru dati novi izgled. Počinjemo od blagovanskog stola koji ćemo smjestiti nasuprot sofe. Radimo makeover dnevnog boravka za mladi bračni par. Oni bi zadržali postojeću sofu i sad bi dodali ostale stvari kao stol, stolica, tepih, komoda, fotelja. Htjeli bi nešto toplije. Nešto sa drvetom kombinacija. To je bilo odlično, da. Tako smo. Hoćemo onda krenuti od komodica pa dalje nastaviti. Odabrali smo drvenu komodu koja je i praktična. Uz to što će poslužiti za odlaganje ukrasnih detalja i uspomena, ima dovoljno ladica za skladištenje sitnica. No svojim dizajnom i strukturom treba se nadovezati i na blagovanski stol. Ovdje su ti dva drvena stola koja bi ti mogla odgovarati po budžetu i dimenzijama. Meni je ovaj tu bolji za njihov prostor, s tim da bi ja njima voljela staviti crne stolice. Hoćemo ih hitro naći. Kako bismo prostoru udahnuli osjećaj minimalizma, u potrazi smo za jednostavnim i modernim modelom stolaca. Uz njih potražili smo i neophodne, ali udobne fotelje i pripadajući stolić kako bi dnevni boravak bio i prostor za ugodno druženje s gostima. Sve ćemo zaokružiti nezaobilaznim detaljima i tepihom. Po završetku radova postavljamo odabrani namještaj. Evo dečki, tu ćemo staviti stol. Ok, uz zid može. Imat ćemo stolice isto oko njega. I komodu ćemo na onu stranu, ok? Uz blagovanski stol stigli su i crni stolci, dok u dio boravka smještamo fotelju i stolić. Cjelokupni dojam stvorit ćemo naravno upravo praktičnim slaganjem svih elemenata i njihovim međusobnim nadopunjavanjem. Na primjeru ovog stana pokazat ćemo vam kako sa zanimljivim tepihom te nekoliko detalja u pastelnim tonovima možete oplemeniti svoj dom. Zanimljiv je i tepih koji, iako nenametljiv, svojim hrabrim bojama i uzorkom razigrava prostor kojemu su osnova neutralne boje. Uz to, nismo željeli pretjerati sa suvišnim ukrašavanjem. Manje je više. Stoga smo jednostavno naglasili već postojeće tonove prirodnog i toplog drveta sitnicama svjetlo-zelenih tonova ili pak intenzivno ružičastim i žutim jastučićima. Kada opremate stan, prvenstveno razmišljate o njegovoj organizaciji. Pokušajte imati što manje pregrada kako bi prostor djelovao što većim. Ne zaboravite, odlučite se za jedan stil. Pronađite zajedničku osobinu namještaja koji zadržavate, kako biste lakše odabrali onaj koji će ga nadopunjavati. Niste li sigurni kojom biste bojom osvježili stan, predlažemo da uz osnovnu bijelu, s kojom ne možete pogriješiti, jedan zid ipak obojite odvažnije, poput nas. Male stvari čine razliku.